Župa Svetoga Spasa na Mejašima u Splitu bogatija je za petero novih članova. Iva, četvrto dijete u obitelji Ante i Sanje Penga, Ivan Pavao, četvrto dijete u obitelji Pere i Kristine Pribisalić, Lara, treće dijete u obitelji Igora i Mije Maglov, Sara, prvo dijete u obitelji Nikole i Ružice Jerković i Kristijan, treće dijete u obitelji Tomislava i Irene Ivić. Ovo je naše treće blago najveće. Eto, radosti smo što smo ga dobili. Imamo dvoje nešto malo starijih, 14 i 11 godina, tako da se svi doma veselimo. Odlično, onda će oni pomoći, evo, oko najmlađega člana. U svakom slučaju spremni su kako šta zatreba, svoje zadatke, koliko male. Što vam znači samo krštenje i vjera? Pa ulazak u jedan svijet kršćanstva, potvrda jedne obitelji, potvrda jednog zajedništva sa crkvom i naše male, našega doprinosa toj našoj zajednici. Ja? Molitva je li svakodnevno prisutna u obitelji? Evo, počinje korizme, ste donijeli neke veće odluke? Nismo baš neke velike odluke donijeli, ali molimo se za svaku veću. Hoćeš li pomoći mami i tati oko brace? Pa da, ja već pomažem. Bravo. A reci mi, je li ideš na vjeronauk? Da. Što ti je najljepše na vjeronauku? Kad učiteljica priča, o Bogu i tako. Veliku pomoć, ali i ulogu u odgoju u vjeri imaju djedovi i bake. Posvjedočile su to bake Malene i Ive. Vjera mi znači puno u životu od početka svog rođenja. U familiji sam rođena katoličkoj i vjera mi puno znači. Ovo mi je četvrto unučica. Imam tri unuka i malu curicu sada. Kako vidite, evo, vašu ulogu bake? Pa eto, posvećujem se koliko mogu i nastojim šta više. Stalno sam s njima, potpora sam i pomaže. Moja uloga je svestrana. Pomažem koliko god mogu, učim ih lijepom ponašanju, pristojnosti. I tako, u svakom trenutku sam i na raspolaganju. Vjera u vašem životu? Pa vjera je vrlo važna. Vjera je vrlo važna. Tako podučavala sam svoju djecu, tako i unuke. Bata. Brata. Mamu. Je li stariji ili mlađi od tebe? Mamu. I mamu? Ma bravo, koliko imaš godina? 5. Mamu, prabaku, baku, tatu, brata, dva brata, sestru, majstu. Tako dalje. Jesi ti najstariji? Da. Pa jel ti onda ti pomažeš ljudi? Kako im pomažeš? Pa ono, pomažem, čuva sestru, čuva nekad Ivu, brata i ono. Je li zajedno molite, kažete? Da. Koja ti je molitva najdraža? Oče naš. Imam Duju, brata i Ivu. Mako. Jesu, ja sam najstariji. A čuvan isto Duju, nekad Ivu. U crkvu zajednicu vjernika po sakramentu krštenja ovo petero djece uveo je splitsko-makarski nadbiskup i metropolit Marin Barišić. U svojoj je propovjedi nadbiskup Barišić govorio o Božjoj riječi, o slušanju i navještanju Božje riječi na koje je pozvan svaki krštenik. Ljekovita i hranjiva je riječ Božja. Želi nas na svoj način protresti, želi nas osvijetliti, želi nas ohrabriti. I upravo jednu sliku ovdje donese nam u prvom čitanju prorok Sirah i sito trese, mekinje ostaju. Postoji jedno sito u čovjeku, a to je njegove riječi. Evo, kroz riječi čovjek na svoj način očutije, pokazuje kakvi su mu osjećaji, kakav je on u tome srcu. Na kraju euharistijskog slavlja prigodnu riječ uputio je župnik don Hrvoje Dragun. Prigodom krštenja djeteta u obitelji s četvero i više djece, splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić upućuje obitelji čestitku, prigodnu knjigu s osobnom posvetom kao i novčani dar. Neopisivi osjećaj i što mi znači nešto ono najviše, da mi je dijete eto službeno postalo Božje dijete. I da ga možemo zvati ocem, što je reka nadbiskup. Šta, ono, nema veće sreće od toga. A to mi je nešto najveće. Ne znam.
Šta da vam reći? Četvero djece, evo nabrojite koliko imaju godina, kako se zovu, kako je to? Petra peti razred, Luka je drugi razred, Rita je predškolac i Ivan Pavao 3 mjeseca. Veselo je, malo je tako borbeno svakodnevno, ali eto, dragi Bog nam daje snagu, trebamo ići naprijed i to je to.